su ovaj put ili ove godine nominirane za najbolju žensku vokalnu izvedbu su. Antonela Doko za skladbu Odlična stvar. Josipa Lisac za skladbu Tebi putujem u suradnji s grupom Čuj. Mija Dimšić za skladbu Sunce, oblak, vjetar. Teče kroz moj mali stan. A Porina dobiva. Nikša, hoćemo zajedno? Hoćemo. Josipa Lisac! Očito dobitna kombinacija Josipa Lisac u suradnji s grupom Čuj, Tebi putujem i Porin za najbolju žensku vokalnu izvedbu. Ja moram biti kratka. Što sam starija, moja konkurencija je sve mlađa. Najljepša hvala. A jednako čestitam mi Dimšić i Antoneli Doko i svim ovim mladima ovdje. A najviše se zahvaljujem Čuj bendu. Hvala lijepo što ste me pozvali. Živjeli. Ostajem sa svim
sama, nakon si pobjelo. Kao list na letu, Čuj i Jazz Orkestar Hrvatske radio televizije. Hvala vam lijepa. A nakon ove sjajne izvedbe, logično